Ruke su okupane krvlju. Crvena tekućina, kao med sa laktova kaplje. Savjest peče, kao pčelinji ubod. Nema više čovjeka kod volje. Ležim na betonskoj postelji, a kao da srce na iglu naslonih. I nebo koje gledam kao da se pripija uz koje grudi. Riječi izviru kroz jenicu oka. Grkljan se čini tuđe. Kuši me svaka riječ, čak i prosta. Na vrhovima prstiju varnice gore. Smrt osluškuje moj dah. Živila se uz moj vrat, promatra žilu kojom će poteći. U bunilu mi nalikuje na vodu, ugasit će me kao fenjer, nepotreban i ostarjel. Tek mi je 18.